Jeste li vi tad mogli vjerovati da ispred vas stoji takav jedan bešćutni, hladnokrvni ubojica? Ne. Ne. Srđan Mlađan je jedna fina, kulturna osoba u obliku monstruma. Ona je ubirala za Bertu zato da vidi kakav je to osjećaj. Kako je moguće da postoji tako nešto zlo? Radi se o osobi iznad prosječne inteligencije. Monstruma ste pustili na vikende radi dobrog vladanja, Bože drago. Točno osjećam da ga se i dalje bojite. Moj želudac se trese. Još uvijek. Još uvijek. Ovdje držim jedno pismo koje je Srđan Mlađan napisao. Onda bih uzeo nož i odsjekao joj uho. Nisam dobro gledao. Dosje Jarak.